Ako želiš da živiš i uspiješ u onome što si naumio, sam, vlastitim razumom, trudom, voljom, zalaganjem i odricanjem, a ne onim što svijet nadmeće svima ostalima, okolini, a ti ne želiš biti okolina, o da, stao si im na put. Sada žele da prodaju i tebe, ali ne boj se. Dobrodošli na kanal Usudi se znati. Danas želim podijeliti nekoliko savjeta kako bi stekli blago znanja. Ovo su savjeti originalnog naziva o načinu studiranja, u pravilu nepoznatog autora. Meni su stvarno pomogli, pa sam odlučio da podijelim svoje razmišljanje sa vama, no više o tome u opisu videa. Pa krenimo. Svi smo mi ponekad nestrpljivi. Želimo što prije doći do cilja koji smo odredili, ali jednostavno život ponekad zna da nas iznenadi i ne teče sve kako smo bili planirali. Vjerujem da nitko od nas nije krenuo u školu odmah u peti razred, jer potrebno je postepeno, laganog koraka, prelaziti izazove koji su pred nama. Treba doći do težih pitanja, prvo prolazeći kroz one lakše. Zato prvi savjet je, nemoj odabrati ući u more odmah, nego preko potočića, jer preko lakših stvari treba doći do težih. Kada govorimo krenuvši od sebe, puno puta sam uhvatio svoj jezik da je brži od pameti. Brzamo, ne razmišljamo i ne pristupamo ponekad zdravorazumski, ulazimo u kolotečinu besmislenih razgovora sa drugim ljudima, kojima na posljedku ništa i ne značimo, a možda ni oni nama. Gubimo vrijeme i uvlačimo nemir u sebe, jer smo mogli to vrijeme iskoristiti za nešto korisnije. To unutarnje, to ljudsko, koje ponekad ne možemo kontrolirati jer se dovoljno ne treniramo, jako olako ulazimo u rasprave koje nemaju smisla. Zato polako govori i s ustručavanjem pristupaj sobi za razgovore. Svima nam je tako često stalo do privida, do izvanjskog dojma, do onoga što ljudi vide, što će ljudi reći. I zato toliko naših nastojanja da ispadnemo lijepi, dobri, šarmantni, bolji nego što jesmo, ne bismo htjeli da ljudi vide našu nutrinu. Često pred ljudima, a i pred samim sobom, zatvaramo oči i ne želimo se vidjeti u istinskom svjetlu. Ali kad se zatvorimo u osamu, oda, dobro vidimo što se krije ispod vanjskog smiješka. Tad nema skrivanja, nema laganja, nema pretvaranja. Istina je tamo. Kad se zatvoriš od svijeta, samo ostaje pitanje, da li vidiš ono što prikazuješ ljudima? Za čovjeka nema ništa primamljivije od slobode njegove savjesti, ali ni ništa teže, rekao je Dostojevski. Zato čuvaj čistoću savjesti. Ne znam kako vi, ali ja stvarno ponekad volim da se sakrijem od svjetovnog i materijalnog u svoju sobicu. Da, sobicu i kao sobu, ali i sobicu u unutrašnjosti. Naše srce. Mislim da je mi ljudi u današnjem vremenu žurbe, jurnjave, trčanjem za obavezama, u našu sobicu dolazimo tako rijetko. I to je problem, jer kako može čovjek da napreduje ako nije sam sa sobom, sam sa onim koji treba napredovati. Jer kako možemo kušati vino ako sjedimo stalno kraj bokala vode? Za vino treba trud, napor, svakodnevni rad, u konačnici i dobra godina. A i ako vam netko pruži čašu vina, prvo, nikad ne znaš kakvo je, a drugo, kako će vas naći kad se ne mičete od bokala s vodom? Ma i da popijete tu čašu, opet ste daleko od vinskog podruma. Zato
često ljubi svoju sobicu ako hoćeš biti uveden u vinski podrum. O petom savjetu neću puno, to sami morate otkriti. Neki kažu da je minuta dovoljna. Pa kako minuta može biti dovoljna? Ako voliš nekoga bliskog, ko ti je stvarno drag, da li ti je dovoljno da ga u danu gledaš minutu i jednostavno odeš? Ono, volim te i drago mi je biti kraj tebe, ali ne da mi se više. Tako isto sa molitvom koja traje minutu. Takva molitva vrlo vjerojatno nije istinska. Zato ne propuštaj molitvu. Prvenstveno što se tiče dobrih djela, iznad svega trebamo ih činiti. Dobro zadržati, a svake se sjene zla kloniti. Činimo li ih dovoljno ili uopće, to je pitanje pojedinca. Svatko treba krenuti od sebe i sebe provjeravati što činimo dobro, a što loše. I zato je potrebna čista savjest, kao što smo govorili u jednom od prethodnih videa. Ono što želim naglasiti za šesti savjet je da mi ljudi jako volimo ispitivati tuđe riječi. Tko je što rekao, djela, tko je što napravio, da li je to dobro ili loše, a sebe u toj gomili informacija totalno zaboravimo. I tako prođu dani i godine. Znamo sve o susjedima i o poznatima svijeta, sva njihova zlodjela i riječi, ma baš svaku sitnicu o njihovom životu. Mogu već neke zamisliti kako im u glavi stoji tabela, tko je kad što rekao ili učinio, kada, s kim, gdje. Vrlo je površno zanimati se za tuđe živote na takav način. Da, to je današnji svijet, ali zašto biti kao ostali? Ako već želiš preispitivati tuđe živote, radi to korisno. Izvuci neku pouku, bez osude. Dobro, ali ono, što je s mojim djelima? Ma ne, to nije bitno. Bitno je da se susjed izderao na poštara ili da je ona tamo osoba ispala tako jadna na televiziji. Ali mi, ma mi smo svi sveci. Sva naša djela su pravedna i naša je savjest čista. Da, da, je, malo sutra, dok svakodnevno ne budete provodili vrijeme na izgradnji vlastitog sebe, svoje osobnosti, morala, bitka, onoga što zapravo jesam i koja je moja svrha, nećete biti mirna srca i čistih djela. Da bi se bavili tuđim životima, morate zagospodariti vlastitim, zato nemoj duboko ispitivati tuđa djela. Krcati smo medijima, televizijom, portalima, internetom i gdje god da se okrenemo vidimo svijet, točnije sve strane svijeta. Poznate ljude koji su uvijek tako savršeni i njihove riječi, o njihove riječi su pune mudrosti. Oni sve znaju i u svemu su uspješni i uvijek tako dobro izgledaju. Sva njihova djela su moralna, čista i savjesna. Ma žive nebo na televiziji. Da, u svijetu tehnologije puno puta je sve nekako sjajno i bajno. Ali stanimo na trenutak i zapitajmo se. Može li ovaj svijet pružiti išta od onoga što oni pričaju? Pogledajte okolinu. Nemojte tražiti dalje. Pogledajte okolinu. Pogledajte oko sebe i recite što vidite. Da, pretpostavljam da vidite upravo suprotno od onoga što guruji današnjeg vremena priča. Oni govore ono što vi želite čuti. Njih nije briga što je istina. Ako si u depresiji, prodat će ti tablete. Ako si nezadovoljan vlastitim izgledom, prodat će ti kiruške zahvate. Ako nemaš dovoljno novca, a čovjeku nikad dosta, prodaju ti priču da odeš u kockarske klubove. Ako si tužan, prodaju ti drogu. U depresiji, evo stiže alkohol. Nisi u trendu sa hollywoodskim zvijezdama, pa daj se skini za tebe da te svi malo vidimo. Ako želiš da živiš i uspiješ u onome što si naumio,
sam, vlastitim razumom, trudom i voljom, a ne onim što nadmeću svim ostalim, okolini. A ti ne želiš biti okolina? O, da. Stao si im na put i želit će da prodaju i tebe. Ali ne boj se. I nemoj se nikad baviti riječima i činima svjetovnih ljudi. Stvarno vam hvala na podršci koju ste mi do sada pružili. Nadam se da smo svi nešto novo naučili. Pišite nam u komentarima i ako vam se sviđa, podijelite. Uskoro i nastavak ovog videa. Lijep pozdrav!